Razmotrimo sada proročanstvo iz knjige proroka Ezekijela, 16. poglavlje, reci 48. do 63. Pažljivo ga pročitaj. Bog ovdje govori o Izraelu i uspoređuje ga sa njegovim susjedom Samarijom i također sa Sodomljanima, o kojima kaže: tada sam ih zatro kad sam to vidio da je dobro. Niti Isus, a niti ovaj prorok daju bilo kakvo objašnjenje o najizglednoj nejednakosti u Božjem postupanju kod uništavanja Sodome i istovremenom puštanju da mnogo gori od Sodome prođu nekažnjeno. Sve će to biti mnogo jasnije u određeno vrijeme, kad će se očitovati božanski planovi. Prorok jednostavno kaže da je Bog to smatrao dobrim učiniti, a Isus dodaje da će njima biti mnogo lakše u sudnjem danu nego drugima koji su više krivi. Ali ako pretpostavljamo da se smrću završava uvjetna sloboda i da nakon toga nitko ne može imati priliku doći do spoznaje istine i poslušati je, na mjestu je pitati se zašto je Bog smatrao dobrim uništiti te ljude bez da im je dao priliku za spasenje kroz spoznaju o jedinom imenu pod nebom po kojem se možemo spasiti. Odgovor je zato što još nije bilo njihovo određeno vrijeme. U određeno vrijeme oni će biti probuđeni iz mrtvih, dobit će spoznaju istine i tako biti blagoslovljeni zajedno sa svim narodima na zemlji, kroz obećano sjeme. Oni će tada biti na ispitu za vječni život. S tom mišlju i ni s jednom drugom možemo li razumjeti postupke Boga ljubavi s tim Amalečanima i drugim narodima za koje je Izraelu zapovjedio da ih uništi govoreći: zato idi i pobi Amaleka i izvrši prokletstvo na njemu i na svemu što njemu pripada. Ne štedi ga, nego pobi čovjeka i ženu, dijete i dojenče, govedo i ovcu, devu i magarca. Prva knjiga Samuelova, 15. poglavlje, 3. redak. Ovo naizgled bezobzirno uništenje života čini se nepomirljivim sa Božjom osobnošću i sa Isusovim učenjem ljubite svoje neprijatelje itd., dok ne prepoznamo sustavni red Božjeg plana, određeno vrijeme za ostvarenje svakog njegovog obilježja i činjenicu da svaki pripadnik ljudske rase ima svoje mjesto u njemu. Mi sada možemo vidjeti da su ti Amalečani, Sodomljani i drugi navedeni kao primjeri Božjeg pravednog ogorčenja i njegove odlučnosti da na koncu posve uništi zlikovce. Primjeri koji neće služiti samo drugima, nego i njima samima kada dođe njihov dan suda i ispitivanja. Ti su ljudi jednako tako mogli umrijeti i od neke bolesti ili pošasti. To im znači gotovo ništa dok su samo spoznavali zlo, dok će se, kad budu bili na ispitu u određeno vrijeme, moći upoznavati sa pravednošću i biti u stanju razlikovati i izabrati dobro i imati život. Nastavimo dalje razmatrati to proročanstvo. Nakon što je usporedio Izrael sa Sodomom i Samarijom i izrekavši da Izrael zaslužuje najviše prijekora, knjiga proroka Ezekijela, 16. poglavlje, reci 48. do 54. Gospodin kaže: tvoja sestra Sodoma i njezine kćeri i Samarija i njezine kćeri vratit će se u svoje prijašnje stanje. I ti i tvoje kćeri vratit ćete se opet u svoje prijašnje stanje. Vraćanje u prijašnje stanje o kojemu se ovdje govori nije ništa drugo do vraćanje iz mrtvih, jer oni koji se ovdje spominju tada su bili mrtvi. U smrti su svi zarobljenici i Krist dolazi da otvori vrata groba i da izvede zarobljenike na slobodu. Knjiga proroka Izaije, 61. poglavlje, 1. redak, i knjiga proroka Zaharije, 9. poglavlje, 11. redak.
u 55. retku 16. poglavlja knjige proroka Ezekijela, to se naziva vraćanjem u prijašnje stanje, obnovom. Neki koji su dovoljno spremni da prihvate Božje milosrđe kroz Krista u opraštanju njihovih vlastitih prijestupa i slabosti pod većim svjetlom i spoznajom, ne mogu pojmiti da će ista milost biti primjenjiva na druge pod novim savezom. Iako se čini da priznaju apostolovu izjavu da je Isus Krist milošću Božjom okusio smrt za svakog čovjeka. Neki od njih pretpostavljaju da je Gospodin morao u ovom proročanstvu ironično govoriti Židovima, da bi ih bio spreman vratiti kao Sodomljane, premda to nije namjeravao učiniti, misle na Sodomljane. Hajde da vidimo da li se naredni reci slažu s tom idejom. Gospodin kaže, ali ću se ja spomenuti svoga saveza s tobom u dane tvoje mladosti i sklopit ću s tobom vječan savez. Tada ćeš se puna stida spomenuti svojih putova kad ti uzmem tvoje starije i mlađe sestre i dam ti ih za kćeri. Jest, ja ću sklopiti svoj savez s tobom i ti ćeš spoznati da sam ja Gospodin, da se puna stida spomeneš toga i ne otvoriš više svojih usta od stida kad ti oprostim sve što si učinila, govori svemogući Gospodin. Kad je obećanje tako potpisano od velikog Jehove, možemo biti sigurni u sigurnost njegovog ispunjenja. Posebno oni koji shvaćaju da su ti blagoslovi novog saveza potvrđeni od Boga u Kristu, čija je dragocjena krv pečat tog saveza. Na to Pavao dodaje svoje svjedočanstvo, govoreći i tako će biti spašen, odnosno oporavljen od sljepoće, sav Izrael, živi i mrtvi, kao što je pisano, doći će od Siona osloboditelj i odvratit će bezbožnost od Jakova. Ovo je moj savez s njima kad oduzmem njihove grijehe. Po izboru su ljubimci zbog Otaca. Zaista su neopozivi Božji darovi i poziv. Poslanica Rimljanima, 11. poglavlje, reci 26. do 29. Ne treba nas čuditi da će Židovi, Sodomljani, Samaričani i cijelo čovječanstvo biti postiđeni i posramljeni kada u svoje određeno vrijeme Bog pokaže bogatstvo svoje milosti. Da, mnogi od onih koji su sada Božja djeca postidjet će se i začuditi kada vide koliko je Bog ljubio svijet, ovaj svijet, i koliko su njegove misli i planovi daleko iznad njihovih. Kršćani općenito vjeruju da su svi Božji blagoslovi jedino za izabranu crkvu. No sada počinjemo uviđati da je Božji plan širi nego smo mi to pretpostavljali. I da premda je on dao crkvi dragocjena i najveličanstvenija obećanja, on je također učinio i obilnu pripremu za svijet kojeg je toliko ljubio da ga je otkupio. Židovi su učinili sličnu pogrešku pretpostavljajući da su sva Božja obećanja bila isključivo za njih. Ali kada je došlo određeno vrijeme i neznabošcima bila iskazana milost, ostatak Izraela, čija su srca bila dovoljno velika da se raduju tom obilnom dokazu Božje milosti, pridružili su se toj uvećanoj naklonosti, dok su ostali bili zaslijepljeni predrasudama i ljudskom tradicijom. Neka bi se oni članovi crkve koji sada vide svitanje svjetla milenijskog doba sa njegovim milosrdnim prednostima za cijeli svijet pazili da se ne suprotstavljaju napredujućem svjetlu i tako na neko vrijeme budu zaslijepljeni u odnosu na njegovu punu slavu i blagoslove. Koliko je drugačiji ovaj slavni Božji plan za izabiranje nekolicine sada za blagoslov mnogih kasnije od iskrivljavanja ovih istina, kao što je prikazano kroz dva suprotna gledišta, kalvinizma i arminijanizma.
Prvi niječe Božju doktrinu o besplatnoj milosti i bijedno iskrivljuje slavnu doktrinu o odabiru, potonji niječe doktrinu odabira i propušta shvatiti blagoslovljenu puninu Božje besplatne milosti. Kalvinizam kaže Bog je svemudar, on je znao kraj od početka i s obzirom da će svi njegovi naumi biti ostvareni, on nikada nije ni namjeravao spasiti ikoga osim nekolicine, crkvu. Njih je izabrao i predodredio da budu vječno spašeni. Svi su drugi jednako tako bili predodređeni i izabrani da idu u vječnu muku, jer Bogu su poznata sva njegova djela od postanka svijeta. Ovo gledište ima svoja dobra obilježja. Ono prepoznaje Božje sveznanje. To bi i bio naš ideal velikoga Boga. Da mu ne nedostaju dvije bitne osobine veličine. Naime, ljubav i pravda. Naime, nijedna od njih ne dolazi do izražaja u tome da je doveo na svijet 142 milijarde stvorenja osuđenih na vječnu muku, čak i prije nego su bili rođeni, i ismijavani sa izrazima njegove ljubavi. S obzirom da je Bog ljubav i da je pravda temelj njegovog prijestolja, to ne može biti njegov karakter. Arminijanizam kaže da Bog je ljubav i uvodeći čovječanstvo u svijet nije im želio nikakvu štetu, samo dobro. Ali Sotona je uspio primamiti prvi ljudski par i tako je grijeh ušao u svijet i smrt kroz grijeh. I od tada Bog je činio sve što je mogao da izbavi čovjeka od njegovog neprijatelja, čak dajući svog sina. I iako je do sada 6000 godina poslije, evanđelje doseglo samo jedan mali dio čovječanstva, mi se nadamo i pouzdamo se u to da će u narednih 6000 godina kroz snagu i plemenitost crkve Bog otkloniti zlo koje je uveo Sotona i da će tada svi živi na koncu spoznati njegovu ljubav i imati priliku da vjeruju i da se spase. Dok ovo gledište predstavlja Boga kao biće koje obiluje sa dobronamjernim planovima punim ljubavi za svoja stvorenja, ipak podrazumijeva da mu nedostaje sposobnost i predznanje neophodni za ostvarivanje njegovih dobronamjernih planova. Da mu nedostaju mudrost i moć. Gledano iz tog kuta, čini se da dok je Bog bio angažiran oko osmišljavanja i uređivanja planova za svoju novostvorenu djecu, Sotona je upao i jednim majstorskim udarcem poremetio sve Božje planove do te mjere da iscrpljujući svu svoju moć, Bog mora potrošiti 12.000 godina da ponovno uspostavi pravednost, pa čak i do te mjere da će ostatak rase koji još uvijek živi imati priliku da biraju između dobrog i lošeg. Međutim, 142 milijarde koje su živjele kroz proteklih 6.000 godina i još mnogi koji će se roditi u narednom dobu su prema tom gledištu izgubljeni zauvijek. Unatoč Božjoj ljubavi prema njima, zato što se Sotona miješa sa svojim planovima. Tako će Sotona dobiti tisuće u vječnu muku za jednog kojeg Bog spašava za slavu.